Prije nego što sam došao ovdje, malo sam prošetao po Samoboru, pa me put slučajno, a možda nije slučajno, naveo ovdje iza crkve Samoborske. Tamo ima jedno spomen obilježje. Zapravo ima ih 53. Radi se o 53 hrvatska branitelja iz grada Samobora i Samoborskog kraja koji su dali svoj život boreći se protiv bratstva i jedinstva. Ja bi ovdje izdvojio dvojicu. Prvi koji je dao život, Davor Vukas, 26.7.1991. godine. Zadnji, Ivo Barać, 18.9.1995. godine. Njih 53 su poginuli, dali su svoj život. Ne zbog toga što su možda očekivali preživjet ću, imat ću mirovinu. Ma nisu oni ginuli radi financija, radi nekih beneficija, nego zbog ideala. Zbog toga ne bude bratstva jedinstva, da Hrvatska bude slobodna i da niti jedan gradonačelnik ni saborski zastupnik više nikad ne izusti bratstvo jedinstvo. Moram reći da mi je bilo teško vidjeti kad je svirala hrvatska himna da se mnogi u ovim kafićima tik do nas nisu podigli na noge pozdraviti domovinu Hrvatsku. I to je loše, to je ružno. Neki se nisu ustali na minutu šutnje za one koji su dali život, za spomen obilježja ljudi koji leže ovdje, znači iza ove crkve. Mi smo za suverenu Hrvatsku. Mi smo za Hrvatsku u kojoj će se znati gdje idemo, tko smo i što smo. Gdje će se znati, gdje će biti bitno to da si Hrvat, to da živiš u državi Hrvatskoj. Da nećemo biti dio jedne amorfne mase u Europskoj uniji. Da nećemo uvijek pogledavati prema Briselu gledajući što će nam reći Tajani koji svojata naš teritorij ili ne znam Juncker koji štipa našeg premijera. Znači, mi smo za suverenu Hrvatsku. Mi smo za suverenu hrvatsku vlast koja će sutra reći Srbiji ne prilikom ulaska u Europsku uniju. Ne dok se ne riješe ključna, otvorena pitanja sa Hrvatskom. Pitanje granice, pitanje nestalih, pitanje priznavanja agresija Hrvatsku i na posljedku pitanje ratne odštete. To je ono što su dužni dati, a pošto nemamo suverenističku vlast, nažalost, od toga svega nema ništa. Zato smo tu da kažemo, ova vlast, to jest ovu vlast, ne zaslužuje hrvatski narod. Ovaj narod zaslužuje vlast koja će reći glasno i jasno ne Srbiji, ne Istanbulskoj konvenciji, ne Marakeškom sporazumu.